Ove snimke tek su uspomene na izvrsnu prošlogodišnju slunjsku turističku sezonu, dok su s početkom ove sve destinacije bez gostiju. Najvažniju gospodarsku granu i u ovom gradu zaustavio je koronavirus. Nema obilazaka naših turističkih destinacija, nema turista, nema autobusa, nema ničega, a to znači da i mi nemamo trenutno nikakvih aktivnosti. Kad je u pitanju, sve priredbe koje smo imali u gradu su zaustavljene. To istodobno donosi i poteškoće s isplatama plaća zaposlenima ne samo u turističkom gospodarstvu, već i pad prihoda u gradskom proračunu. Osim škola, zatvoren je i vrtić, a to znači da bez prihoda ostaje i ova ustanova. Financiranje djelatnika vrtića, to je osigurao grad u svom proračunu, tako da djelatnici vrtića su na proračunu grada i tu neće biti nikakvih problema. Dakle, grad neće njima ta sredstva da ne osigura. Dakle, sredstva su osigurana. Da li ćemo sa plaćama ići dole? Vjerojatno da, ali ne tako puno. Mislim da ćemo se ponijeti kao i svi drugi, da ćemo oko 10% plaće djelatnicima i grada i vrtića i svi koji su korisnici gradskog proračuna morat će ići sa plaćama malo dole, da budemo odgovorni prema djelatnicima, ali i prema našim ljudima koji su u gradu Slunju. Slunjski dom zdravlja radi u skladu s odlukama nacionalnog i gradskog stožera civilne zaštite. Sve u skladu, doktori rade najviše, dogovaraju telefonima i preporuka je da pacijenti ne idu kod doktora, nego ako mogu telefonski. Ono što mora ići u dom zdravlja, doktori rade normalno, doktori su gore kako god ko ima svoju smjenu, dakle u smjenama su gore, ali preporuka je da pacijenti ne idu do njih. Nešto što mora, to i dolazi. Sve je više izdataka slunjske lokalne samouprave koje ne prate i planirani prihodi, pa slijedi i rebalans proračuna. Pa evo, upravo u narednih par dana počet ćemo sa rebalansom. Dakle, svakako moramo imati rebalans, ne samo zbog ovoga, ali i zbog ovoga. Dakle, nadam se da će tokom ovog mjeseca to sve se dogovoriti i uskladiti da bi početkom idućeg mjeseca mogli i donijeti taj novi rebalans proračuna. Planirani gradski projekti idu dalje bez zastoja, koje je inače najvećem dijelu slunjskog gospodarstva donijela epidemija koronavirusa. Svi projekti koji su planirani sve i dovršavaju. Dakle, svi projekti koji su bili u planu nisu zaustavljeni. Dakle, rekao sam, građevinari rade i mi smo zadovoljni time da to ide onako kako smo i planirali. Dakle, sva sredstva koja smo mi osigurali u proračunu, ta ćemo sredstva i ostvariti, odnosno uložiti u projekte, a isto tako građevinari su tu koji nisu stali sa radom. S takvim trošenjem proračuna posebno će zadovoljni biti stanovnici Gornje Gline i Kremena, jer se unatoč poteškoćama koje donosi epidemija koronavirusa nastavlja izgradnja vodovoda za ta sela u sklopu grada Slunja.